Ovaj projekt koji je gradonačelnik najavio, kao što ste čuli, u potpunosti funkcionira. Ono što će grad Bjelovar zadesiti u narednih nekoliko mjeseci, to je višak radnog vremena određenih ljudi na nekim radnim mjestima, to je ušteda na procesima u printanju, tonerima koji su nezanemarivi trošak kad na kraju godine podvučete crtu i vidite da osim uštede u radnom vremenu ljudi dobijate značajne uštede na kupovini printera, servisiranju printera i potrošnji tonera koji se preljeva na trošak Hrvatske pošte koji je ekspert u tome. Dakle, to su dodatne uštede. Ono što također treba dodatno reći za sve građane Bjelovara i okolice, sa spuštanjem, implementiranjem, instaliranjem aplikacije koje vidite to na ekranu, sve ovo što je danas u fizičkom obliku postaje digitalno. Sve račune koje zaprimite kroz sustav e-pošta možete plaćati direktno iz sustava e-pošta. Sve račune u sustavu e-pošta možete plaćati i kreditnim karticama, što je po mom saznanju jedini takav sustav u Hrvatskoj. Ti računi su s naknadama niži nego što je to bilo u kojem drugom sustavu, tako da mnoge benefita i sa građane Bjelovara koji će biti prvi u Hrvatskoj koji će osjetiti ozbiljan digitalni razvoj Hrvatske pošte, jer ovaj sustav koji vidite iza leđa, koji grad Bjelovar je počeo koristiti, ide u dodatni razvoj, mi već jesmo duboko u tome i on će tijekom ove godine prerasti u digitalni poštanski sandučić. Dakle, kroz taj sustav digitalnog poštanskog sandučića koji su građani Bjelovara počeli praktički prvi koristiti, u pravom smislu riječi u suradnji sa gradom Bjelovarom, Bjelovarskom gradskom administracijom, ćete dobivati kroz taj digitalni poštanski sandučić i najave za prispijeće vaših paketa, i najave za vrijeme uručenja vaših paketa, vaših preporučenih pošiljaka i svega onoga što vam treba doći sutra u vaš fizički poštanski kovčić. To će biti sustav digitalnog poštanskog sandučića, dakle jedna ozbiljna transformacija, jedan ozbiljan benefit za građane i ono što je najvažnije da će građani imati dvosmjernu komunikaciju u ovom slučaju sa gradom Bjelovarom, sutra sa Hrvatskom poštom vezano za preusmjeravanje njihovih pošiljaka. Hrvatska pošta se transformira ne samo u digitalnom, nego i u kompletnom administrativnom smislu. Mi smo sad u fazi ozbiljne transformacije koje će polučiti značajnim dodatnim rastom produktivnosti Hrvatske pošte, u prvom redu kroz transformaciju i digitalizaciju administrativnih procesa. Svjedoci smo utjecaja umjetne inteligencije i sustava koje svi mi danas koristimo u umjetnoj inteligenciji. To znači da jedan sustav kao što je Hrvatska pošta koja funkcionira na tržištu, koji se bori sa ozbiljnim europskim i svjetskim igračima u dostavi prvenstveno paketskih pošiljaka, nas tjera da budemo inovativni, da budemo proaktivni, da ulažemo značajna sredstva u zadržavanje trenutne pozicije, pa čak i jačanje tržišne pozicije unutar Hrvatske, a vjerujte da radimo i puno šire od toga. Dakle, nastavljamo sa razvojem i još jednom moram napomenuti da mi je posebno zadovoljstvo da možemo ovakvu jednu suradnju dignuti prvenstveno sa gradom Bjelovarom, jer morate imati progresivnog gradonačelnika koji želi razmišljati na digitalni način, da bude predvodnik svega ovoga, a nakon toga slijedi i očekujemo da će na primjeru grada Bjelovara mnogi drugi gradovi i općine uvidjeti benefite ovog sustava, ne samo za njih kao općinu ili kao grad, nego i za građane svoje koji su obuhvaćeni tom administrativnom cjelinom i da ćemo u suradnji sa Hrvatskom poštom naravno nuditi građanima jednu uslugu na puno višem nivou, koja je hibridnog tipa, koja može biti digitalna za one koji žele da bude digitalna, ali za ljude koji su, recimo tako, malo manje digitalno pismeni ili čak ne žele nikako da to bude digitalno, mi ćemo i dalje nastaviti da to ide u ovim rokovima i na ovu kvalitetu direktno u fizički poštanski sandučić kako to naši građani žele.